Američka podmornica Skorpion bila je jedan od samo 2 nuklearna podmornica koje je američka mornarica ikada izgubila. To uglavnom ne vidimo na mjestu olupine. Fotografije s mjesta olupine ukazuju na nešto manje dramatično od eksplozije. 56 godina u SS Skorpion ležao je u tišini na dnu Atlantika, a njegova je sudbina ostala pokopana pod povjerljivim izvješćima i neodgovorenim pitanjima. Mornarica je obiteljima govorila da ništa nije sigurno. No, kad su podvodni dronovi napokon stigli do olupine, ono što su otkrili zauvijek je srušilo službenu verziju događaja. Posljednje putovanje. USS Skorpion bila je jedna od najsposobnijih nuklearnih podmornica u američkoj floti, plovilo izgrađeno za lov i preživljavanje u tihim dubinama oceana tijekom hladnog rata. Do proljeća 1968. godine podmornica je u službi provela gotovo 8 godina, a njezina posada od 99 ljudi poznavala je njezine hodnike, zvukove i čudi onako kako poljoprivrednik poznaje vlastitu zemlju. Tog su svibnja plovili na zapad preko Atlantika nakon dugog boravka u Sredozemlju. Većinu muškaraca na brodu kroz svaku je stražu i svaki obrok vodila ista misao. Dom je blizu, a Norfolk ih čeka. U noći 22. svibnja ocean je bio miran i mračan, a Skorpion se tiho kretao ispod površine uz ujednačen ritam propelera. Neki su mornari pisali pisma koja su planirali osobno uručiti za nekoliko dana, dok su drugi pričali o roštiljima, hladnom pivu i licima djece koja su malo porasla otkako su otišli. Bila je to noć u kojoj se opasnost činila kao nešto što pripada tuđim pričama. A onda je Skorpion propustio redovito javljanje, kratki, šifrirani signal koji je zapovjedništvu podmorničkih snaga Atlantika trebao potvrditi da je sve u redu. Isprva nitko nije paničario, jer su komunikacije s podmornicama katkad kasnile zbog atmosferskih uvjeta ili manjih poteškoća s opremom. No, kad su se sati protegnuli u cijeli dan, ispunjen isključivo tišinom, tiha se zebnja uvukla u mornarička zapovjedna središta, a časnici su iza zatvorenih vrata počeli izgovarati riječ koju nitko nije želio naglas reći. Submis, jezivu šifru koja je označavala nestanak podmornice i potpuni gubitak svakog kontakta. Tajne uši oceana. Do 1968. godine Atlantski ocean nije bio samo voda. Bilo je to bojno polje koje nitko nije mogao vidjeti. Američke i sovjetske podmornice vrebale su jedna drugu u dubinama, igrajući tihu igru otkrivanja i izbjegavanja u kojoj je samo jedan pogrešan potez mogao izazvati izravan sukob dviju nuklearnih sila. Obje su mornarice u tim vodama gubile ljude, a obje su vlade te gubitke držale u tajnosti, jer bi priznanje onoga što se događalo ispod površine značilo priznanje koliko je svijet zapravo bio blizu rata koji nitko ne bi preživio. U strogo čuvanoj mornaričkoj operativnoj dvorani tehničari su sjedili i pratili uobičajene zvukove oceana, udaljene brodske motore, glasanje kitova i tihi šum struja koje se kreću morskim dnom. Zatim su snimke zabilježile nešto zbog čega je svaki čovjek u prostoriji prestao disati. Bio je to oštar, nagli prasak, glasan i silovit, nakon kojeg je nekoliko sekundi kasnije uslijedila duboka, valovita grmljavina koja je polako utihnula u ništavilo. Analitičari su točno znali što čuju, jer je taj obrazac bio nepogrešiv svakome tko je bio obučen za podvodnu akustiku. Prvi je zvuk nosio potpis vanjske eksplozije, dok je drugi bio mučan zvuk urušavanja trupa podmornice pod tisućama funti pritiska oceana. Podaci su odmah proglašeni tajnom, jer bi otkrivanje onoga što SOSUS može detektirati razotkrilo najveću američku prednost u podvodnom hladnom ratu. No unutar Pentagona snimke su potvrdile najgori mogući outcome, a koordinate su se podudarale s posljednjim poznatim položajem Skorpiona otprilike 400 milja jugozapadno od Azora.
99 ljudi je nestalo, mornarica je to već znala, a ipak su tjednima nakon toga dužnosnici medijima i obiteljima nastavili govoriti da podmornica možda jednostavno kasni birajući šutnju umjesto iskrenosti, jer je alternativa nosila rizik daleko gori od same tuge. Istraga koja je pokopala istinu. Kada je mornarica u lipnju 1968. najavila službeni istražni sud, obitelji posade Skorpiona dopustile su si tračak nade, vjerujući da će istraga napokon objasniti što je odnijelo njihove očeve, muževe i sinove. Novine diljem zemlje obećavale su temeljitu i iskrenu istragu, i na kratak se trenutak činilo da bi šutnja napokon mogla biti prekinuta. Tijekom idućih tjedana pozvano je više od 70 svjedoka da svjedoče, uključujući mornaričke časnike, inženjere podmornica i stručnjake za naoružanje koji su poznavali svaki vijak i žicu unutar trupa Skorpiona. Obitelji su očekivale teška pitanja o snimkama Sosusa, o zvukovima zabilježenima u noći 22. svibnja, te o tome je li bilo koje strano plovilo operiralo u blizini rute podmornice. No, ta pitanja nikada nisu postavljena, barem ne u obliku koji bi donio stvarne odgovore. Akustički podaci spomenuti su tek kratko, zakopani u gustom stručnom jeziku koji nije otkrivao ništa bitno, a svjedočenja su pažljivo zaobilazila najosjetljivije detalje, kao da je netko povukao nevidljive granice koje nijedan svjedok nije smio prijeći. Završno izvješće, objavljeno početkom 1969. godine, ponudilo je niz mogućnosti umjesto zaključaka, sugerirajući da je eksplozija baterije, kvar torpeda ili neki neidentificirani mehanički kvar mogao uzrokovati gubitak. Službena presuda svela se na samo 5 riječi koje i desetljećima kasnije peku: uzrok se ne može utvrditi. Za obitelji koje su pokapale prazne lijesove i molile za smiraj, to je manje nalikovalo na odgovor, a više na vrata koja su im se zalupila pred nosom, a iza tih vrata ljudi koji su razumjeli što je ocean zabilježio, znali su da istraga nikada nije bila osmišljena da pronađe istinu, već samo da je spriječi da izroni na površinu. Što je Olupina otkrila? U listopadu 1968. godine mornarica je objavila da je olupina Skorpiona pronađena gotovo 3000 metara ispod Atlantika. Iako su upućeni izvori kasnije potvrdili da je lokacija bila utvrđena tjednima ranije, dok su dužnosnici odlučivali koliko toga javnost zapravo smije vidjeti. Istraživački brod USNS Mizar predvodio je potragu koristeći sustave dubinskih kamera, a kada su te kamere prorezale ledenu tamu, slike su otkrile priču koju se nijedan službeni izvještaj nije usudio ispričati. Skorpion nije ležao u jednom komadu. Trup je ležao razbijen i razasut po morskom dnu, poput nečega što je raznijela strahovita sila. Zapovjedni toranj bio je otrgnut od trupa, pramac je ležao smrskan i odvojen, a brazda razrovanog pijeska okruživala je ostatke kao da samo morsko dno nosi ožiljke nasilja. Ratna mornarica opisala je oštećenja u skladu s implozijom zbog mehaničkog kvara, što je bilo jednostavno objašnjenje usklađeno s pričom kojoj su se već priklonili. No, inženjeri koji su proučavali fotografije uočili su detalje koji su u potpunosti poljuljali to objašnjenje. Dijelovi vanjske oplate bili su savijeni prema van, a ne prema unutra, što je ukazivalo na to da je vanjska sila pogodila podmornicu prije nego što je razorni pritisak Atlantika dovršio posao. Obavještajni podaci iz razdoblja hladnog rata smještali su sovjetske podmornice u te iste vode tijekom tog razdoblja. No ta je poveznica ostala skrivena pod oznakom tajnosti, ostavljajući Olupinu da čuva svoje tajne, dok je ratna mornarica ustrajala na verziji koju su njezini vlastiti dokazi potiho demantirali. Teorije, prekidanje šutnje i dugo iščekivanje. Kako su desetljeća prolazila, službena se verzija događaja počela urušavati pod vlastitom težinom. Istraživači, umirovljeni mornari i obitelji koje nikada nisu prestale postavljati pitanja polako su slagali sliku daleko uznemirujuću od svega što je mornarica nudila.
Jedna je teorija izravno upućivala na sovjetski torpedo, budući da je sustav SOSUS zabilježio eksploziju nakon koje je uslijedilo urušavanje trupa, a potvrđeno je da su sovjetske podmornice djelovale u tim istim vodama u vrijeme nestanka Skorpiona. Druga je teorija krivila takozvani vrući hod, scenarij iz Noćne more u kojem se jedan od Skorpionovih vlastitih torpeda zapalio unutar cijevi i detonirao prije nego što je posada uspjela reagirati. Treća studija stručnjaka za akustiku u potpunosti je odbacila teoriju o eksploziji, tvrdeći da snimkama nedostaje specifičan puls mjehurića koji prati podvodnu detonaciju te sugerirajući da je podmornica već tonula prije nego što ju je ocean smrskao. Nijedno od ovih objašnjenja nije zadovoljilo sve, a prema van svinute ploče trupa nastavile su kopkati istražitelje koji su vjerovali da je udarac došao izvana. No najeksplozivniji izazov mornaričkoj priči zadala su dvojica bivših radioperatera koji su u noći 22. svibnja 1968. godine bili u komunikacijskom centru u Norfolku. Nakon što su šutjeli dulje od 50 godina, opisali su čemu su svjedočili, šifriranim upozorenjima o nepoznatoj podmornici u blizini Skorpionove rute, izrazu mogući neprijateljski sukob koji su koristili visoki časnici, a potom tišini kada je Skorpion prestao odašiljati. Gledali su kako mornarica uvjerava obitelji da podmornica samo kasni, iako su svi u toj prostoriji znali da je Skorpion izgubljen i da je u blizini potvrđena prisutnost sovjetskog plovila. Istina napokon izlazi na vidjelo. Nakon godina pravnih zahtjeva i pritiska javnosti, tisuće mornaričkih dokumenata iz vremena hladnog rata konačno su deklasificirane 2025. godine. A ono što su sadržavali potvrdilo je najgore strahove svake obitelji koja je desetljećima čekala odgovore. Objavljeni dokumenti uključivali su cjelovite akustične snimke sustava SOSUS iz svibnja 1968. godine. A kada su analitičari proučili podatke, identificirali su dva zasebna događaja. Prvi koji je nosio potpis vanjske eksplozije i drugi koji je odgovarao zvuku implozije podmornice pod pritiskom oceanskih dubina. Interni memorandumi mornarice, datirani nekoliko dana nakon nestanka, dokazali su da su obavještajni službenici otkrili neidentificiranu podmornicu blizu posljednjih koordinata Skorpiona. A ton tih poruka nije ostavljao nimalo sumnje da je riječ o sovjetskom kontaktu. Vodstvo je razumjelo što bi takvo priznanje značilo, no javna je objava riskirala guranje dviju nuklearnih velesila prema sukobu, pa je istina ostala zapečaćena u tajnim arhivima više od pola stoljeća. No, otkrića nisu stigla samo iz dokumenata. Timovi ratne mornarice i oceanografskih instituta poslali su napredne podvodne dronove na mjesto olupine, opremljene kamerama visoke rezolucije i sonarom koji je detaljno mapirao svaku pukotinu. Snimke su potvrdile tragove vanjske eksplozije na trupu, raspored krhotina koji odgovara silovitom udaru, izvanate uzorke sedimenta s ostacima goriva i metala koji nisu mogli potjecati sa samog Skorpiona. Za obitelji koje su od 1968. godine nosile tugu bez odgovora, ovo je bio trenutak u kojem je ocean napokon vratio ono što je mornarica pokopala. Istinu. 99 mornara otplovilo je u tišinu, a ocean je 56 godina čuvao njihovu tajnu. No, tajne zakopane pod pritiskom kad-tad isplivaju na površinu, a istina o Skorpionu napokon je izbila na vidjelo. Ako vas je ova priča dirnula, podijelite svoja razmišljanja ispod i pretplatite se kako bi vas pronašla i sljedeća.